možda ti odgovaram da znaš pošto ću da vozim, pričati. Dobro, ajde, pričaj samo ti.
on dolazi ovdje, kreće u četvrtak, brate, i vozi 2 trke i uskoro spravi sranje. Nijedno nije već to trke do kraja. Vozi. Mera nije ni ne znam. Hoću samo malo da snimim tamo brdo, brate, što se vidi. Da si ljubite, brat. Zdravstvo na svijetu. Čekaj. Ja snimam.